pozivajući se na ova 3 članka zakona. Prije 100-tinjak godina u Zagrebu je s radom počeo naš prvi školovani restaurator umjetnina. Danas je u Hrvatskom restauratorskom zavodu zaposleno oko 180 stručnjaka koji obavljaju taj važan posao očuvanja kulturne baštine. U tijeku su dani otvorenih vrata zavoda, pa u njihove ateljeje i radionice mogu zaviriti i građani. Učinila su to već vrtićka djeca na radionici, primjerice u kapeli Svetog Roka u Zagrebu. Uzeš štapić, omotaš ovu vunu i onda to farbaš. Jedan od najsjajnijih primjeraka skulpture Apoksiomen, obnovljen u Hrvatskom restauratorskom zavodu, upravo plijeni pozornost u Britanskom muzeju u Londonu. Inače, restauratorski zavod ima odjele od Dubrovnika do Osijeka. U jednom od zagrebačkih ateljeja trenutačno se obnavljaju polikromne skulpture iz 17. i 18. stoljeća oko kojih je mnogo posla. Nekoliko mjeseci za ove veće skulpture koje imaju veličinu čovjeka, a oltari između 1 i 3 godine. Ima dosta dijelova koji nedostaju, ima dijelova koji su uništeni crvotočinom. Jedna od najvažnijih i najvećih umjetnina na kojima se radi je tabulat Biskupske palače u Dubrovniku. U fazi rekonstruiranja, u kitanju, rekonstruiranja rezbarije i kasnije se kreće u krediranje, pozlatu i retuš. Umjetnine dolaze u zavod u veoma lošem stanju. Ovo je, pretpostavlja se, Maratijeva kopija Rafaelovih freski od 1956. stajale u zgradi Hazu namotana na valjak. Kako su stajale uspravno, još su skliznule sa valjka, tako da je došlo do dodatnih oštećenja. A oštećenja su velika i radit će se još godinama. Htjeli bismo pozvati sve građane, ukoliko posjeduju umjetnički, povijesni ili arheološki predmet, da posjete Polikliniku za umjetnine Hrvatskog restauratorskog zavoda. Dijagnosticira se bolest i preporučuje liječenje. Vidi se da je papir već malo požutio, pa bi morali paziti da nije izložen direktno svjetlu. Jedinstvena je to prigoda upoznati samozatajnu, a prevažnu konzervatorsko-restauratorsku djelatnost koja čuva našu bogatu baštinu. Veliko se slavlje priprema početkom kolovoza u Sinju.